I pozdrav svima, dobrodošli u Salac kanal. Došao još prvi Minecraft tutorial na mom kanalu. Samo da sam to peaceful. Smanjim malo člankove. Sada ću vam pokazati kako da napravite automatsku peć. Prvo što vam treba, uzmete, treba će vam kamene, treba će vam hopper, pećnica, furnace, chest i frame. I nešto od hranu, na primjer, ovdje, ali treba će vam štek i jedno to, na primjer to i ugalj. Hvala. I prvo što trebate, idete ovako 2, može 1, 2, 3, sada ovako ovo. Prvo što trebate, stavite ovdje chest, ovdje i ovdje. Tako, ovdje pećnica. Ne. Tako. Pa ovako. I sada ovdje stavite i ovako, opa, tak, tak, tak. Ne, item frame. Ovdje stavite, ne, ovdje stavite ovo, vidite ono, sad ide u peć, puni se, i ovdje stavite ovako. Tu će da ulazi, tako. Ne, greška. Ide ugalj. Vidite sada, pogledajte u ovoj peći. Sad će se stvoriti. Evo. Da se ispeče. I pogledajte. Ono ulazi u taj chest. I u taj chest, na primjer, ide ovo. Ako ću... I tu više ništa nema, ovako stavite to i ono sve sad prelazi u ovu pećnicu. I kad se ispeče, ono prelazi u ovaj chest. I tu vidite kao, evo, na primjer, ispod štek i posle pola sata nešto radite, kopate, bijete se, dođete ovdje. Pogledajte da li još nešto ima, nema ništa, pogledate ovdje, ispeče se, odnosno, ispeče se. I ovo možete slobodno da srušite sada. Ali ja mislim da je lepše s stoneom, pošto ovako grozno izgleda. Ne znam ni ja zašto sam ga srušio, ali nema veze. To je bilo sve za... Naravno, ne možete vi da kršite to. I nadam se da je ovo sve bilo za ovu epizodu. Ako ste uživali, obavezno ostavite like. Ovo je bio jedan mali kratak Minecraft tutorial i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Poz!